da Hitler, mislim. I onda je otišao, došao je Churchill. Imate još pitanja? Možemo malo svježiju povijest, kad smo ovdje u Borovu, na mjestu gdje smo dali počast hrvatskim redarstvenicima. Danas je dakle obljetnica 3. gradske brigade, a za dva dana je nova obljetnica. Kako tu poruku želite poslati? I vidimo da su te rane iz rata, poput ove priče o Šuškočaku, još uvijek žive. Pa evo, ja sam došao ovdje danas razgovarati. Mislim, popišao sam, idem u Plaški za par dana, tamo su uglavnom stanovnici Srbi. Dakle, imam dobar odnos već 15 godina, tako da ovo nije dobra poruka. Ja sam ipak predsjednik svih hrvatskih građana, pa i hrvatskih Srba, apsolutno, dakle ogromna većina, svi su glasali za mene. I na parlamentarnim izborima nekada, ne za Pupovce, za mene, za liste koje sam ja nosio u Hrvatskoj, ja, zagrebački Hrvat. Tako da mislim da ovo nije dobra poruka, ne ako već govorimo o poruku. Ja sam došao ovdje jer do sada sam ovdje u stvari uvijek imao izaslanike, ministri unutarnjih poslova, ali ovo je bila hrvatska oružana sila. Oni su ovdje sačekani iz busije, nisu očekivali da kad kažu ljudi terorizam. Da, oni su ovdje došli osloboditi svog zarobljenog pripadnika, prijatelja, druga, suborca, a dočekani su kada su došli ubijati. A nisu došli ubijati ni palit, nego u tom smislu je to jedan grozan događaj za koji odgovornost još uvijek nije ustanovljena, vjerojatno neće nikad ni biti. Šoškočanin je da je više plivao, a manje jeo fiš paprikaš, mislim, ne bi se utopio. Možda bi znali šta se dogodilo, ali mislim da taj čovjek, da mu je tu mjesto isto po spomeniku Maksu Luboriću u nekom srpskom selu ili Hrvatskom. Sudjelovali ste u kampanji za poticanje cijepljenja, međutim, to baš ne ide onako kako je zamišljeno. Premijer je prije neki dan izgovorio da cijepivo više nije problem, ali čini se da je cijepljenje i dalje problem. Gledate li kako se to radi? Gledam i imam puno razumijevanja za to, ali zar mi nismo pobijedili koronu prije godine dana? Ali za svaki slučaj još 1 milijun doza cijepiva. Dakle, nismo je pobijedili, ali hoćemo uskoro. Vjerujem da hoćemo, vjerujem da će sljedeća. Sad sam bio na domjenku u sali za vjenčanja u Mirkovcima. Čovjek ne radi već godinu dana. Duše ga krediti, mislim, leasing, nije jedini tako. Tu ja očekujem da se nađe neko rješenje što prije. Ali tražite li nekušiju odgovorost, možda zato što to ne ide onako kako zamišljamo? Uvijek je premijer tako, jer on odgovara za sve. Dakle, to je jedna razina centralizacije moći, vlasti, utjecaja, klijentelizma kako Hrvatska do sad nije imala nikad. Ja želim vjerovati da se za toga ne skriva ništa kažnjivo, ništa kriminalno, ali kad tako centraliziraš vlast, odgovaraš za sve. I za Gabrielu Žalac, za svakoga odgovaraš. To je to, dakle, to je odgovornost od koje se ne može pobjeći, kao ni od vlastitih riječi. Jer kad Čeks, koji dalje sjedi kraj Plenkovića na predsjedništvima HDZ-a, kaže da predsjednica može skoro tenkove izvesti, da ministar ne postoji, onda to obvezuje. Ja sam se čuvao takvih riječi prije 6 godina kad nisam ni sanjao da ću biti predsjednik Hrvatske države, jer nisam ni sanjao. Bio sam previše uronjen u stvarnost u tom trenutku. Ne. Imate još šta? Premijer je ponovio. Nisam, gdje? U Borovom selu u kampanji. Za koga Borovo? Ovih dana. Za Pupovce. Ovih dana. Neretvo će ovih dana. Ne, ne. To sam rekao jučer, ali opet ne mogu iz te kože. Dakle, ono, ovo nije moj posao. Mislim, međutim, šta da ja kažem? Šta da kažem? Kad premijer laže i priča o nekim rabljenim autima u Briselu, a ja govorim samo o činjenicama, dakle o stvarima koje su provjerljive, a onda ih možeš tumačiti na način na koji ih ja tumačim. Ja ih tumačim na način da smo za premijera dobili čovjeka koji je direktno sa motokultivatora Tome Vinkovića sjeo za upravljač Ferrarija. I fali mu naprosto u razvojnom formativnom ciklusu, ono nekoliko krugova u Monci, u Bridgestonu, dakle to mu fali. I jel sam ili ja u pravu, ali činjenice su točne. Kad neko govori da sam bio nakupac rabljenih automobila, da nije moj čače privatizirao kafileriju, ako neće. Ja sam morao kupiti rabljeni auto, od garancije. Ukinuli ste mi više puta.